U Hrvatsku kontinuirano pristižu kolone izbjeglica, a do sredine dana ušlo ih je gotovo 16.000. Iako je na jednom riječkom internetskom portalu plasirana vijest da će njih 500-tinjak doći u Rijeku, to nije istina. Zadivljujuća je neodgovornost portala koji objavljuju takve neprovjerene informacije iz navodno pouzdanih izvora. Dakle, za sad nema nikakvih naznaka da bi izbjeglice niti organizirano, niti neorganizirano trebale krenuti prema Rijeci. Istu smo informaciju dobili i u Riječkom Crvenom križu. Hrvatski Crveni križ, koji je naravno u nacionalnom stožeru, za sada ima informacije da neće biti upućeni u Rijeku, ali opet kažem, nikad ne možemo biti sigurni. No ako do toga ipak dođe, Rijeka je spremna dočekati ih. Spremni smo za prihvat izbjeglica od Crvenog križa do prilagodbe naših sportskih dvorana, pa čak i postavljanje većih broja šatora ukoliko to bude bilo potrebno. Po onome što smo za sad pripremili su to kapaciteti od 500 do 1000, a ako iz bilo kojeg razloga bude bilo potrebno, vjerujem da možemo primiti više. Naš dom ima kapacitet od nekih 100-tinjak kreveta i mi smo u stanju pružiti hranu tamo i tople obroke. I drugo što Crveni križ inače radi, to je logistika gdje god je potrebno, psihosocijalna pomoć po potrebi i služba traženja za koju smo jedini ovlašteni. Iz Hrvatskog Crvenog križa građanima su uputili apel da prema svojim mogućnostima pomognu izbjeglicama koje stižu u Hrvatsku. U Rijeci se na nekoliko sabirnih mjesta prikuplja novac, hrana te higijenske potrepštine. Nama je jučer bio prvi dan da smo dežurali. Dežura se od 8 do 6 uvečer. Skupljaju se riblje konzerve, pašteta pilećeg porijekla. Ulošci, dječja hrana u teglicama, ona koja se može mutiti vodom. Skupljaju se, ne znam, keksi, suhi keksi, vlažne maramice koje nemaju alkohola u sebi za dezinfekciju, to, dječje pelene. Punih ruku u Krešimirovu 56B došla je i Jasna Miller. Kolegice knjigovođe, nas 10-15 smo se dogovorile, skupile smo nešto novaca. Kupile, mislim da je nešto korisno. Uglavnom higijenske proizvode, pelene za bebe. Iz Crvenog križa građane mole da ne donose ništa što nije na popisu, jer te artikle neće prikupljati i distribuirati. Također napominju da odjeće ima dovoljno na zalihama i unaprijed zahvaljuju svima koji će se odazvati ovome apelu za pomoć izbjeglicama.